Zazivi Kristu koji nas uči Božjim djelima. Gospodine, sebično tražimo kako ćemo se nasititi, umjesto da zahvalno motrimo i klanjamo se Tvojim čudesima. Ti nam sama sebe daješ, kruše živi. Gospodine, smiluj se. Kriste, Sine Božji i Sine čovječji, Tebe je Tvoj Otac, Bog naš, vječnim pečatom opečatio. Oprosti nam što tako gorljivo radimo za propadljivu hranu, a zanemarujemo hranu koja ostaje za život vječni. Kriste, smiluj se. Gospodine, kajemo se za svoju nevjeru, kad nismo dopuštali da Bog svoja djela čini u nama i nismo vjerovali u Tebe, Mesijo sveti, koga je Otac poslao. Gospodine, smiluj se.